Halo, Izvolite. gospodine, Slušam. znači nećete razgovarati sa mnom, predsjedniče? Upućen je poziv na ministra Šuška, naređeno me da odmah stupio kontakt s vama. Ja sam pitao da li gospodin predsjednik ne želi sa mnom razgovarati. To morate njega pitati, to vam ja ne mogu odgovoriti. Ali zašto je upućen na Šuške kad sam ja tražio predsjednika? Zato vjerojatno što je on ministar obrane i zato odgovara što radi. Gospodine, ko je to vam rekao da se Šušak meni javi? Molim? Tko je to vam rekao da se meni Šušak javi? Rekao je gospodin Hrvoje Šernić, predsjednik ureda. Znači, on je odlučio da predsjednik ne treba sa mnom razgovarati. On je rekao da je razgovarao s predsjednikom i da je tako odlučeno, da. Gospodin predsjednik upoznao da sam ja želio s njim razgovarati. Slušajte, ja ga sada nisam uputio jer sam mislio da možete najefikasnije riješiti problem sa Šuškom. Međutim, ako vi inzistirate, onda ću ja probuditi predsjednika sada pa ćete razgovarati s njim, ali sam mislio da možda u ovoj fazi, kako je to jedan, koliko ja znam, jedan operativni problem, ja sam mislio da ministar obrane može to riješiti sa vama. Evo, tako je bilo. To jeste operativni, međutim to će postati vrlo brzo ako ne odrade ti naši operativci politički problem. Jer gledajte, gospodine Dedakoviću, vi ste pred par dana zvali i ja nisam ja zvao, prostite. Ne, mene je gospodin predsjednik zvao, ne ja njega. Dobro, onda je bilo obratno, ali ja sam iza toga sa predsjednikom razgovarao i iza toga sam sa Šuškom razgovarao. I zamolio Šuška da odmah stupi s vama u vezu, što je vjerojatno učinio bio. Pa prije par dana ne. Jer ja sam njemu rekao, slušaj Gojko, zvao me i tako dalje, problem je u tome da nije stiglo ono što je bilo. Onda je on na to meni rekao, ma šta nije, ja ću sada to urediti i tako dalje, ali nešto je stiglo i tako dalje. Dobro, slušajte, dajte vi kažite, gospodine Dedakoviću, ako je to tako da vi hoćete sada razgovarati ili mi imamo sutra ujutro, ja sam već u 8 sati u uredu, ako nije to prekasno da vas sutra nazove predsjednik ujutro, onda ću tako napraviti, ako ne, ja ću ga probuditi sada. Čujte, ja ovako, zapišite moj broj telefona. Pa ili šta sam vas sad zvao? Da. Pa imam. Taj. Imam 099... Ukoliko može? Ja. Molim? U koliko sati? Ja ću biti već u 8:30 ću vidjeti predsjednika. Dobro, evo, ja ću čekati ovdje. Dobro, onda će on dogovoreno. On će vas sutra jutro nazvati. Dogovoreno. Hvala vam lijepo. Hvala Bog. Da radimo, hoćemo da izvlačimo to pučanstvo, nećemo. Ne. Osim toga, kako se izvlačiti, ne? Prema tome... A znate koje oni hoće uslove, gospodine? Ne. Ne dolazi u obzir. Dobro, ja se slažem s vama u tome. A ja bih vas samo podsjetio da tamo je 2000 djece. Što ćemo sa tom djecom? Puša mi dajte tamo. Molim? Dobro, rekao je tu. Ajde vi radite svoje. Idem ja da vidim šta, jel? Ne dolazi u obzir nikakvo izvlačenje, jel? Ima tamo akt, gospodine predsjedniče, to što smo tražili gospodin Gorišek i ja prije 15 dana. I gospodin Tus je rekao da će u naredna 5 do 7 dana to biti sve. Međutim, od toga sve ništa. Ja sad ne znam zbog čega. Dajte mi to što ste mi sada kazali, jel? Dajte mi to lijepo faksom pošaljiti. Kad kod mene ne radi faks, gospodine predsjedniče. Ali vidjet ću možda preko Osijeka pošaljem. Dobro, ajde.